Može li knjiga liječiti dušu? Ponekad knjiga zna što osjećate prije vas samih. I ponekad vam knjiga može reći ono što vi ne možete reći sebi. Mozak nam ne skriva informacije svjesno, ali psihički obrambeni mehanizmi mogu određene osjećaje, misli ili sjećanja držati izvan svijesti ili ih zamagliti. Potiskivanje, poricanje, racionalizacija, sve to služi da nas zaštiti od boli, straha ili srama. Problem je što nas ta ista zaštita ponekad udalji od razumijevanja vlastitog iskustva ili svijesti o nezadovoljenim potrebama. Tu čitanje može pomoći. Knjiga nam daje vanjski sadržaj, riječi, situacije, obrasce, emocije s kojima onda možemo usporediti vlastiti unutarnji svijet. Kad nešto pročitamo, možemo pomisliti: ovo mi je poznato, ili a zato to ja isto radim. Dakle, nije samo stvar poistovjećivanja s likom, nego kroz čitanje učimo nove koncepte i dobivamo jezik za ono što smo osjećali, ali nismo znali imenovati. Nekad dobivamo novu perspektivu. Nekad se aktivira nešto potisnuto, jer je priča dovoljno sigurna da to može izaći na površinu. Kada nas nešto boli, kada osjećamo strah, sram, gubitak ili unutarnju zbunjenost, ponekad je lakše prvo to susresti kroz priču nego izravno u vlastitom životu. Knjige nam omogućuju psihološku distancu. Dovoljno blizu da osjetimo, a dovoljno daleko da možemo promišljati. Iako čitanje može imati terapijski učinak i biti vrijedan alat osobnog rasta, ono nije zamjena za psihoterapiju ni stručnu pomoć kada je ona potrebna. Ali ponekad upravo jedna rečenica, jedna priča ili jedan lik postanu početak razumijevanja i promjene.